Predstava Cijena sreće otvoreno progovara o podjeli posljeratnog društva na dvije strane, koje su suživotu na pomalo morbidan, a opet gotovo snošljiv način. Riječ je o podjeli na poštenje i nepoštenje, na floskulu posjedovanja morala i zemaljskih dobara. Ovo je drama o gradu i državi nakon ratne traume, o svijetu i obitelji kao osnovnoj jedinici društva, o raskolu unutar obitelji koja dijeli brata koji nema obraza i iskorištava je ratno stanje bezvlašća i kaosa kako bi profitirao, na brata koji nema imetka zato što je svjesno odlučio biti i ostati čovjekom. 22-godišnja mlada glumica Ivana Gudelj prema kritičarima briljirala je u ulozi tajnice. Meni je bilo predivno, stvarno jedno veliko iskustvo s tim ponajprije velikim čovjekom, a i glumcem, tako da mi je to jedno naravno veliko iskustvo i bila sam uzbuđena tokom našeg rada, 2,5 mjeseca intenzivnog rada i ja se nadam da će se to ponoviti jednog dana možda u filmu ili ponovo koji projekat, bila bih jako sretna ponovo. Kao i svaka katarza, i Cijena sreće oštricu svoga teksta zabada tamo gdje nas najviše boli, kako bismo konačno kročili prema stvarnoj, temeljnoj, istinskoj, duhovnoj obnovi društva. Crpio sam u onome što sam vidio oko sebe. Dakle, ovo su ljudi s kojima se mi sudaramo svaki dan u haustorima, u tramvajima, na utakmicama. Ja volim te priče o malim, običnim ljudima. I mislim da unutar tih priča leži esencija života, leži cijela filozofija naših života i